Pozdrav svima, dobrodošli na moj kanal. Kliknite subscribe kako biste mogli opet ponovo vidjeti kada neki novi video snimim. Danas sam u društvu jednog šarmantnog starog mačka. I tema dana je: zašto se praviš Englez? Mi imamo tu izreku: neko se pravi Englez. A što to zapravo znači? Znate tek kad ovdje živite. Ni ja nisam imala neki osjećaj što to znači biti iz Hrvatske, jer je to kao da pijete vodu, to ste vi. Tek kad dođete od nekud sa strane, onda možete vidjeti što je to neobično za druge ljude iz druge kulture. Recimo, kada sam ja počela živjeti sa svojim sadašnjim partnerom, meni je postalo jasno da on iz nekog razloga ima osjećaj da je vrijedniji od drugih ljudi. Pa kako to? Zašto? Pitala sam se i shvatila sam da tijekom odrastanja, kroz kućni odgoj, kroz školu, oni rastu uz jedan osjećaj više vrijednosti. Oni imaju u sebi osjećaj da su vrijedniji od drugih ljudi. To je jednostavno tako, ja sam to primijetila. Kada razgovaramo, kada pričamo, on često zna reći: pa ja sam Englez. Pa nisam ja tamo neki Čeh. Što je meni bilo smiješno. Što ima loše u Česima? Nema ništa loše u njima. Ili kada bih ja rekla: kamo ćemo na godišnji odmor? Hoćemo li u Hrvatsku? Moju divnu zemlju, jeli? Imaš sve, imaš more, imaš planine, imaš žitna polja. Imaš jezera. Ne, šta ćemo u toj, kako si ovo rekla, zemlji? Pa idemo u normalnu zemlju, kao što je Španjolska. Znaš kao, di ti je to tvoje, seoce? Tako da neprestano primjećujem da postoji osjećaj da se više vrijedi. Ponekad mi zna reći: ti si samo imigrantica. A onda ja njemu kažem: možda jesam imigrantica, ali sam ti bila zgodna. Tako da, iako postoji to da si vredniji, da si stvarno kao nešto posebno, ovdje postoje razni ljudi iz svih krajeva svijeta i ja sam do sada samo osjetila da sam prihvaćena. Znači nisam na svojoj koži nikad osjetila nikakvu diskriminaciju. To je samo jedan osjećaj ponosa, pripadnosti naciji. Druga stvar koju sam primijetila je da se prducka neprestano svagdje i uvijek. Zašto? Zato što se za doručak jede grah i kobasice i jaja i rajčica i gljive i čak malo krvavice i sve to na jednom tanjuru i jedan kaloričan obrok za dobro jutro. Pa kako to? Naravno da ćeš se onda prduckat cijeli dan, a s obzirom da imaš osjećaj da si ti najbitniji na svijetu, onda produckaš kraj drugih ljudi i baš te boli briga što su oni pokraj tebe. Ja sam se šokirala. Bili smo u dućanu, kupovali smo stvari i odjednom ja čujem šta je sad to? I skužim o čemu se radi. I onda počnem kuditi svog partnera. Pa zašto to radiš tako glasno? Zašto to radiš u dućanu? Zar se nisi mogao strpiti dok izađemo van? Ali ne. Jer postoji isto tako jedno ja koje je najbitnije od svega. Pa ako ja želim preducnuti, pogodite što će se dogoditi, bez obzira gdje smo i što činili i što radili. Taj ja je na prvome mjestu, a onda ako se i nađemo sa obitelji, to će biti kratko, to će biti na nekoj kavici i tada ćemo pričati o vremenu.
o čemu drugome nego o vremenu. Dakle, vrijeme kao tema uvijek i svagdje. Uvijek možete pričati o vremenu s bilo kim, bilo kad, bilo gdje, na poslu, na ulici, u dućanu, u teretani, kad odete na plivanje. Danas je tako divan sunčan dan. Da, to je tema. To je tema. Uvijek, dakle, razgovori su površni i tu je uvijek neka distanca i tu je uvijek ja na prvome mjestu, sam i ja. Što bih vam još mogla reći? Što to znači da se praviš Englez? Imam ja svoje tu notice. Da, tetovaže. Jako vole tetovaže, žene vole tetovaže, žene vole punđe, stavu onu punđu na glavu, pušu cigaru, imaju puno tetovaža i psuju kao... Iako je normalno da se priča o vremenu, pa onda se ubaci neka druga tema, ali psovka vam je kao dobar dan. Dakle, sasvim je normalno da kažete usred rečenice psovku. Ja, moja slavenska duša, ja sam i šokirana ovdje svakoga dana, jer svaka druga riječ za nekoga ko vam je blizak, za vašu majku, za vašeg oca, za vašeg prijatelja, može biti, on je jedan obični idiot. On je idiot. Svaka druga riječ. Pogledajte kako moj mačić spava. Ne spavaš. Da. Ja sam se teško navikla na to. Da vam neko ko vam je blizak kaže ti si idiot. Ili on je idiot. Čemu? Zašto koristiti tu riječ? Sasvim nepotrebno. Ne razumijem to. To je sve čega sam se mogla sjetiti u ovom videu. Ta težina riječi nije ista u mojoj kulturi, mom jeziku i ovdje. Jednostavno nije isto. Ja nisam navikla ljudima govoriti da su idioti. Ja sam navikla poštovati starije. Ovdje ćete se malo praviti ispred nekoga kad s vama priča, ali čim ste okrenuli leđa, možete reći slobodno vašem sugovorniku, pa to je jedan idiot. Tako da, primijetila sam te neke sitnice, još ću vam snimiti videa kasnije o nekim drugim temama i ono što sam ovdje primijetila, ali vidim, to je ono što je ispred mene, dakle, jedan osjećaj da si vrijedan, da si vrijedni od drugih ljudi i nacija, jedan osjećaj za sebe kao jedinka, da si ti kao jedinka bitniji i tvoj interes je bitniji od nekakve obitelji i kolektiva, to da ti površno s drugim ljudima pričaš o vremenu, da ih nazivaš budalama kad ti to hoćeš, kad oni okrenu leđa, i da se samo zanimaš za svoju zabavu i da ako želiš imaš tetovažice, punđu navrh glave, da pušiš, ako nećeš ići na posao taj dan, samo ćeš nazvati i reći da si malo bolestan, jer do 7 dana ne treba nikakvih potvrda kod liječnika, pa ako ti se baš taj dan nije išlo na posao, samo ćeš nazvati i reći da ne dolaziš taj dan, jer eto ga, ima i drugi dana kad se može ići raditi. Tako da malo smo i polijeni onako, ne da nam se baš svaki dan ići na posao, jel tako? Kad ne da nam se, onda ostanemo doma spavati u krevetu, pijemo pivicu i pušimo cigare. Da, tako je to. Čujemo se neki drugi put u nekom drugom videu. Kad već vidimo ovdje čaj, ovu kutiju čaja, veliku kutiju čaja sam kupila ja, zato što moj dečko ne pije čaj. Ja sam došla kod njega i pitala sam, kakav si ti Englez, gdje je čaj? Gdje je čaj? Gdje su kolačići? A on je rekao, ja ne pijem čaj, ja pijem sajder. Ja sam rekla, šta je to sajder? I onda sam probala i vidjela sam da se i meni sviđa. To je jedno piće koje se pravi od jabuka, gazirano je i ima malo alkohola, ali je jako osvježavajuće. Ali sam ja rekla, ne, pa ti si Englez, mi trebamo imati čaj u kući. Tako da, on je rekao, ne piju svi Englezi čaj. Dragi moji, evo jedan video u kojemu sam se malo s vama zabavljala. Čućemo se još koji put.
Moj kanal je dvojezični kanal, nekad pričam na hrvatskom, nekad na engleskom, teme su raznolike, dođite kad se poželite družiti. Pozdrav, vidimo se neki drugi put. Pa pa! Ti si idiot.